Iako je Blato naselje na središnjem dijelu otoka Korčule, toj općini na sjevernoj i južnoj strani pripada i 40 km obale. Blatska glavna uvala i lučica od starine je uvala Prigradica, oko 4 km udaljena od središta mjesta. U Lučkoj upravi Dubrovačko-neretvanske županije ističu da je u završnoj fazi izrada projektne dokumentacije za uređenje luke u Prigradici. Projekt uređenja luke Prigradica je jedan od pet kapitalnih projekata Lučke uprave Dubrovačko-neretvanske županije, a ujedno i svrstan je među 9 projekata koje županija odlukom vlade u Dubrovniku podupire. On je već predprijavljen za evropski novac, dakle to je ovaj program za povezivanje otoka gdje Evropa sufinancira 85%, a 15% državni proračun. Prigradice stigno stalno oko 300 mještana, ih je trenutno. Značaj ove maritivne zaštite luka Prigradica je za nas prigradičare ogroman iz razloga što je Prigradica nezaštićena od sjevernih jakih udara bure i ostalih vjetrova i stvara ogromne probleme brodicama ovdje u Prigradici kako i kućama koji su na samoj rivi. Riva i kameni lukobran ovdje u Prigradici na otoku Korčuli izgrađeni su prvih godina 20. stoljeća kad je Blato bilo na vrhuncu ekonomske moći. To mjesto imalo je tada skoro 8.500 stanovnika, a proizvodili su više od 1000 vagona vina koje se izvozilo upravo preko ove luke. Plan je bio da operativna obala se napravi i sa druge strane i da se napravi još jedan lukobran kako bi Prigradica bila maritimno sigurna cijelu godinu. Međutim, Prvi svjetski rat je to zaustavio. Desetak godina kasnije, 1924. Blatske vinograde poharle filoksera, štetnik koji napada korijen vinove loze. Nastala ekonomska kriza uzrokovala je pravi egzodus stanovništva. Zabilježeno je kako je samo u jednom danu iz Prigradice u prekomorske zemlje iselilo 1200 stanovnika. Iako zbog toga trenutno samo u Sidneju živi tri put više Blaćana i njihovih potomaka nego li u starom kraju, minulih desetljeća vinogradi su se obnovili i kontinuirano se šire novi nasadi. Do pojave korona krize uz poljoprivredu sve se više razvijao i turizam. Jer kroz turizam se plasiraju i poljoprivredni proizvodi koji se proizvode u OPG-ima, kojih također ima sve više i više u Blatu. Za projekt uređenja luke Prigradica utrošit će se više od 100 milijuna kuna, a radovi bi trebali početi početkom iduće godine. Stvorit će se novi zaštitni uvjeti za luku. Napravit će se jedan valobran dužine 90 metara. Izgradnjom te škojere kao i dogradnjom lukobrana bi se stvorili normalni uvjeti da bi se mogla lučica osnovati ovdje u samoj uvali, gdje bi se komunalni vezovi mogli srediti na način da svaka barka ima svoj privatni komunalni vez. Isto tako smatram kao prigradičar da bi bilo jako dobro da katamaran plovi preko cijele godine za Split, jer mi smo otočna općina i mislim da bi kao Prigradica i općina Blato toga puno dobili. Uređenje luke i izgradnjom valobrana neće biti nikakve zapreke da katamaran i u Prigradicu pristaje cijele godine.